utječem se Allahu od šejtana prokletog. U ime Allaha milostivog, samilosnog. Tako mi jutra i noći kada se utiša, gospodar tvoj nije te ni napustio, ni omrznuo. Onaj svijet je zaista bolji za tebe od ovoga svijeta, a gospodar tvoj će tebi sigurno dati, pa ćeš zadovoljan biti. Zar nisi siroče bio, pa ti je on utočište pružio? I za pravu vjeru nisi znao, pa te je na pravi put uputio. I siromah si bio, pa te je imućnim učinio. Zato siroče ne ucvili, a na prosjaka ne podvikni, i o blagodati gospodara svoga kazuj. Istinu je rekao uzvišeni Allah.